Uz talase radio Prijedora mnogim sugrađanima započinje svaki dan. Najvjerniji slušaoci posjetili su studio i razgovarali sa omiljenim voditeljima povodom 53. rođendana radio Prijedora. Slušam već duže neko vrijeme i divni ste i volim posebno da slušam Čarobnu kutiju. Pošto sama živim i to mi je sve jedino kad radim poslove ujutro koje trebam da obavim i onda uđem u 11 sati, upalim radio Prijedor i slušam Čarobnu kutiju. Zato što je predivan, jednostavno, omiljen, zadovoljstvo, stvaram jedno veliko zadovoljstvo i naravno Čarobna kutija uvijek ima razni tema, predivni, tako da me to veseli. Saša Goronja već 26 godina radi posao koji voli. Prepoznatljivim glasom i dobrom energijom stekao je simpatije brojnih slušalaca. Radio se voli, radio i ljubav. Baš mi je drago da je nedavno izašla jedna pjesma Crvene jabuke, Radio ljubav. Jer je zaista radio ljubav. Radio nije posao i radio nije nešto što opterećuje, nego nešto što opušta, što relaksira i one ljude koji tu rade i one koji slušaju. Tokom 53 godine postojanja i rada, Radio Prijedor je bio uz svoje sugrađane, u onim lijepim, ali i teškim trenucima. Pored svih aktualnih tema, Radio Prijedor promoviše i kulturne i duhovne vrijednosti. Dakle, pokušavamo da sve ono što je dobro, vrijedno i kvalitetno učinimo glasnijim, važnijim, prisutnijim u našem društvu. A u ovim teškim vremenima u kojima svi živimo, koja naravno nisu zaobišla nikog od nas i kad se suočavamo sa zaista brojnim izazovima, bavimo se naravno i onim težim temama. Osim na radio, u informativno-poslovnom centru Kozarski vjesnik ponosni su i na ostale medije u svom sastavu. Novine Kozarski vjesnik, televiziju Prijedor i portal. U posljednjih godinu dana mnogo toga je urađeno na poboljšanju kvaliteta sadržaja. Planova je mnogo i za naredni period, ali tehnička opremljenost najveći je problem ove medijske kuće. Nekako u ovoj godini sa prilično skromnim mogućnostima uradili smo mnogo šta po pitanju i vizualnog identiteta i programske šeme, pogotovo kad je riječ o televiziji Prijedor. Nekako smo poboljšali i programske sadržaje kad je riječ o Kozarskom vjesniku, naravno Radio Prijedoru, radili smo mnogo i na našem web sajtu. Naravno uvijek može i više i bolje i svjesni smo mi toga, međutim skromne tehničke mogućnosti bile su nekako limitirajući faktor kad da je ova priča u pitanju i naša želja da građanima grada Prijedora pružimo neke naše programske sadržaje koje smo željeli i koje smo zamislili da treba da im pružimo i nadam se da će postojati neko određeno razumijevanje da to željeno i ostvarimo. Sedmični list Kozarski vjesnik počeo je da izlazi 1975. godine. Televizija Prijedor počela je sa emitovanjem 2000. godine, a potom je uslijedilo i osnivanje portala Kozarski vjesnik.